Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Službeno otvorene prostorije kaštelanskih HGSS-ovaca. U Kaštelima se radi punom parom. Podijeljene sve kante, počela naplata odvoza. Hrvatska gorska služba spašavanja, ispostava Kaštela, napokon je nakon 8 godina postojanja dobila svoje prostorije. U adaptirani i uređeni prostor u Kaštel Lukšiću uloženo je skoro 1 milijun kuna. Osim grada Kaštela, uređenju prostorija pripomogla je županija s 250 tisuća kuna. Kaštelanski HGSS-ovci napokon su svoji na svome. Nakon 8 godina postojanja dobili su nove adaptirane i uređene prostorije. Zapušteni i derutni prostor sada je zasijao u punom sjaju. Pa dakle, grad Kaštela je, ja mislim, prije nekih 7-8 godina dodijelio ovaj prostor na korištenje Hrvatskoj gorske službe spašavanja. Normalno, svih ovih godina je financijski pomagao da se ovaj prostor uredi. Doista, ovo je bio jedan zapušteni prostor koji je, evo, dugo godina bio derutan, i mogu reći da smo ponosni što smo ipak imali priliku dati ovo gorskoj službi spašavanja, i evo što gorsku službu spašavanja danas imamo u Kaštelima. Doista, oni kao služba su od velike koristi gradu, pa evo i u ovo zadnje vrijeme od kad imamo epidemiju, doista su u ono vrijeme lockdowna bili prisutni na terenu, pomagali našoj lokalnoj civilnoj zaštiti. I evo, ovim putem i od srca i zahvaljujem na svemu onome što su učinili gradu i građanima grada Kaštela. S obzirom da se broj akcija razvidno povećava u Splitsko-dalmatinskoj županiji, jer mi smo turistički vrlo atraktivna županija, ukazala se potreba da na našem području napravimo ispostave, a samim tim da te ispostave mogu funkcionirati, trebaju nam i infrastruktura, to su objekti, to su oprema, to su ovo, to su ono, ali najbitnije što je najbitnije, to su ljudi. U ovom slučaju mi u Kaštelima imamo zavidan broj ljudi, još uvijek primamo, stalno primamo neke nove članove, to su ljudi koji dolaze iz naših inkubatora, to su planinarska društva, to su ljudi koji su već specijalizirani, imaju završene određene specijalističke obuke, i oni se kod nas samo nadograđuju. To nadograđivanje kod nas traje godinama, najmanje 3-4 godine. Svečanom otvorenju uz poštivanje svih epidemioloških mjera nazočio je župan Blaženko Boban. Županija je za adaptirani prostor pomogla u iznosu od 250 tisuća kuna. Ne samo ovaj objekt, nego svaki objekt koji je od društvenog sadržaja, društvene namjene, znači jako puno lokalnoj zajednici. Nije on samo u formi one što treba biti sjedište određene institucije, u ovom slučaju HGSS-a, nego je on i sjedište okupljanja građana, naravno van COVID-a, kad proći će COVID. Ali to je opet kap u moru što društvena zajednica daje ovim altruistima, ovim ljudima koji svoje živote gotovo svakodnevno izlažu za spasiti druge ljude. I to ljude strance, po planinama našim. I to po našim morima, valama, utopljenike, turiste. Ja se sjećam ožujka mjeseca kada smo imali prvi stožer, kada je krenula pandemija, kada su oni nahrupili na županijsku zgradu, evo nas, što ko treba, recite. Vrlo često, mnogi građani to ne znaju, ali ja ću to sada reći, vrlo često tijekom noći, od 2-3 sata po ponoći, kad bi mene ili načelniku stožera Luke rekli iz Jastrebarskog centralnog skladišta opreme, kad bi rekli evo stiglo je, zvao bi ih i u 2-3 sata po ponoći bi krenuli da bi bili gore prvi na distribuciji te opreme. Ispostava ističe Gabrić jako dobro opremljena. Opremljenost u ispostavi Kaštela je dobra, ne bih rekao odlična, ali je dobra. Dakle, imamo opremu za spašavanje, za helikoptersko spašavanje, imamo opremu za stijensko spašavanje, imamo opremu za jamsko spašavanje. Kao što ste vidjeli, imamo i potražne pse, imamo bespilotne letjelice, ali da bi ostali nekako interventni, moramo se
se svaki dan nadograđivati, moramo pratiti svjetske trendove, zato postoji IKAR, to je svjetska organizacija za spašavanje, koje mi svakako posjećujemo i pratimo novitete. Većina članova kaštelanske ispostave ujedno su i članovi planinarskih društava. Da, planinarska društva su u biti temelj Gorske službe spašavanja, jer 90% gorskih spašavatelja dolazi iz planinarske škole, iz planinarskih društava, što je normalno. Na području Kaštela postoje tri planinarska društva, znači svi ovi članovi koji su stanica Split, ispostava Kaštela, su članovi planinarskih društava HPD Kozijak, Ante Bedalov i Malačko. Znači mi djelujemo ne samo kao gorski spašavatelji, nego preventivno, 90% našeg posla je preventivne prirode, što znači da obučajemo ljude po planinarskim školama, čisto da spriječimo ono najgore, da idemo u akciju, znači mi ih obučajemo kako se ponašati u prirodi, kako ići u planinu, na koji način pružiti prvu pomoć kolegama kad su u planini. Osim što će ga koristiti i HGSS, prostor će biti na raspolaganju za potrebe civilne zaštite i za sva tri kaštelanska planinarska društva koja će tu moći održavati edukacije. Unatoč izazovnim vremenima koje je izazvala epidemija koronavirusa, grad Kaštela ne posustaje s brojnim infrastrukturnim projektima. Na određene komunalne radove tijekom godine uloženo je čak 8 milijuna kuna. Radovi na području grada Kaštela bez obzira na epidemiju koronavirusa u punom su jeku. Što se tiče održavanja, asfaltiranja cesta, tu smo izdvojili nekih 8 milijuna kuna. Doista se ove godine dosta toga asfaltiralo. Mogu reći da smo na području Rudina dosta ulica asfaltirali, a isto tako i kroz druga Kaštela. A trenutno objekti koji su u tijeku je proširenje groblja u Kaštel Kambelovcu koje bi trebalo biti gotovo do kraja godine, sanacija obale u Kaštel Novome koje će biti negdje u prvoj polovici 12. mjeseca. Gotovo to je isto jedan projekt od nekih milijun kuna. Uređuje se Vila Nika dolje u Kaštel Starom pored hotela Palas. To je projekt vrijedan nešto manje od 5 milijuna kuna. Tu smo isto dobili sredstava iz europskih fondova. Vila Nika bi trebala biti gotova kroz treći mjesec 2021. godine. I niz objekata kroz samu vodoopskrbu i kanalizaciju koje u konačnici financira sami grad, u Kaštel Kambelovcu, pa i gore nešto na području Raduna, jedna ulica na području Rudina. Dosta tih komunalnih projekata je u tijeku, tako da ova godina mogu reći je dosta plodonosna po pitanju razvoja komunalne infrastrukture. U planu je izgradnja još jednog reciklažnog dvorišta. Ovih dana analiziramo područje iznad Adria Kema u Kaštel Sučurcu. Tu imamo u vlasništvu grada tri parcele. Tu planiramo napraviti novo reciklažno dvorište. Osigurali smo sredstva za proračun 2021. godine. Oko čega možda malo još se mučimo je pristupni put, ali vjerujem da ćemo i to narednih dana uspjeti posložiti. Ja se nadam do tamo jeseni 2021. godine da ćemo imati još jedno reciklažno dvorište. Iako je proračun umanjen za nekih 20%, započeti projekti nisu se zaustavljali. Nakon podjele svih spremnika, tvrtka Zeleno i Modro počela je s uklanjanjem zajedničkih metalnih kontejnera. Isto tako, započela je s naplatom odvoza. Više o prilogu koji slijedi. Nakon godinu dana intenzivnog rada na području grada Kaštela podijeljeni su svi individualni spremnici, njih preko 13.000. Kroz mjesec listopad količina miješanog komunalnog otpada smanjila se za čak 25%. Podijeljeni su svi individualni spremnici na području cijelog grada, točnije nekih 99%. Nisu podijeljeni samo ovim korisnicima koje nismo našli na kućnoj adresi, koji će doći ljeti, koji su povremeni i tako to. Njima su ostavljene obavijesti da nam se jave kad dođu.
pa ćemo i njima podijeliti spremnike. Bio je to jako naporan i zahtjevan posao, trajao je godinu dana, podijelili smo preko 13.000 spremnika, ujedno smo vršili i evidenciju korisnika, imamo i puno novih korisnika koji nisu prije bili u sustavu javne usluge, tako da dosta je pozitivno rezultiralo, odnosno pokazalo je puno pozitivnih učinaka i najpozitivniji učinak je po meni, što je na primjer kroz sad posljednji mjesec, kroz 10. mjesec, nama se količina miješanog komunalnog otpada smanjila za nekih 25%, što i za sebe povlači uštede u deponiranju tog otpada. Krenula je i naplata po pražnjenju. Od 1.10. isto tako krenila naplata po pražnjenju. To je isto tako bio jedan veliki izazov i mogu reći da digli smo malo cijenu varijabilnog dijela s obzirom na povećanje deponiranja, odnosno poskupljenje deponiranja na odlagalištu i poboljšanja kvalitete, a najviše iz razloga stimuliranja korisnika da što manje otpada proizvode i da što više otpada odvajaju, da odvajaju reciklabilni otpad. Što se tiče naših prvih izračuna za 10. mjesec, situacija je sljedeća, znači od 13.500 korisnika, njih 7.500 ima manje cijene nego što se bilo do sada, a ostatak će imati ili iste ili veće cijene. Što po meni je i ova nova cijena varijabilnog dijela od 5 lipa po litri ispunila na neki način svoju svrhu. Znači nije došlo do povećanja cijena, nego je samo došlo do poštivanja načela onečišćivač plaća. Korisnici zajedničkih spremnika ne mogu samostalno odlučivati o vremenu pražnjenja, no to je stvar dogovora stanara i predstavnika stanara. Što se tiče naših korisnika koji žive u stambenim zgradama i koriste zajedničke spremnike, njihov udio se određuje prema broju članova kućanstva. Oni ne mogu samostalno odlučivati kad će se spremnik prazniti, a kad ne, nego moraju solidarno snositi troškove gospodarenja otpadom sa ostalim stanarima. Onaj ko može odlučivati, odnosno ko je spona između njih i nas, je njihov predstavnik stanara koji može odlučivati kad je spremnik za pražnjenje, kad nije. I na tom tragu mi imamo i nekoliko već razvijenih suradnji sa nekakvim zgradama gdje predstavnik stanara označi nekakvim znakom, križićem ili nešto slično kad je spremnik za pražnjenje, do onih gdje je predstavnik stanara naljepnicom napisao da je spremnik za pražnjenje, na primjer, samo ponedjeljkom. I onda se mi toga pridržavamo. Ukoliko toga nema, njima će se spremnik prazniti svaki put, odnosno svih 8 puta. Tako, ukoliko im zbog toga dođe malo veći račun, trebalo bi to izregulirati sa njihovim predstavnikom stanara kako bi naši djelatnici znali kad je spremnik za pražnjenje i time umanjili njihove iznose na računu. Lučić je komentirao i novo reciklažno dvorište koje bi se trebalo izgraditi. Počela je izrada projekta za to reciklažno dvorište koje bi trebalo biti na granici Sučurca i Gomilice. Za sada imamo jedno reciklažno dvorište u Rudinama što je većini kućanstava malo i van ruke i daleko. S ovim reciklažnim dvorištem ćemo pokriti Gornja Kaštela, znači Sučurac, Gomilicu, Kambelovac i eventualno Lukšić, kako bi i oni mogli što bliže odvajati sav taj otpad koji ne ide u kantu i vreće koje smo podijelili. Znači sav taj otpad koji inače ide u reciklažno dvorište. Po istom principu besplatnog preuzimanja brojnih vrsta otpada, kada bude gotovo, radit će i reciklažno dvorište u Sučurcu. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne kronike grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, lijep pozdrav!